Apeliram na vas, molim vas da mi kao kolegici, zastupnici u Hrvatskom saboru, u kojem smo se često puta na istoj strani borili za prava žena, kažete kako vidite mogućnost da se poboljša status žena u Republici Hrvatskoj. Što ćete konkretno učiniti da nacionalni program, koji već 7 godina nije donesen u Republici Hrvatskoj, kao krovni dokument koji treba štititi prava žena, bude donesen što prije? Vi jako dobro znate da se on sa razine strategije koju bi trebala raspravljati ovdje, koja bi se trebala raspravljati u parlamentu i donositi, je spušten na ured i na vladu. Znamo da u uredu postoje neki nacrti, no međutim oni nikako da ugledaju svjetlo dana. Voljela bi ovdje samo naglasiti da je položaj žena u Republici Hrvatskoj u svakom trenutku možda i lošiji. Znate da imamo sve veći broj femicida, da imamo sve veći broj nasilja nad ženama, da žene su 12% manje plaćene za isti posao koji rade muškarci, da su žene u velikoj mjeri kao umirovljenice potplaćene jer su cijeli život imale manju plaću i da sada ovdje ne nabrajam jer imamo jako malo vremena. Ali od vas kao žene koja vrlo mlada i najmlađa žena u vladi Republike Hrvatske preuzima resor, očekujem puno. Vjerujem da to ne očekujem samo ja, da to očekuju sve zastupnice u Hrvatskom saboru, ali slobodno ću reći i sve žene u Republici Hrvatskoj. Kada biste u tom smjeru napravili određene pomake, a onda se oni tiču i manjinskih zajednica, pa tako i romske zajednice, mislim da biste ostavili velik pečat u vašem radu u vladi. Hvala lijepo. Kolegice Šimpraga, izvolite. Zahvaljujem kolegice Posavec Krivec i mogu se složiti sa svim što ste iznijeli kad je u pitanju ravnopravnost žena. Donošenje nacionalnog programa za ravnopravnost žena, o njemu ste sve rekli, a moja uloga će biti u tome da aktivno sudjelujem i da napravimo zajedno ono što možemo najviše.